pozdrav svima i veliko hvala što ste se danas okupili u ovako velikom broju. Ja mislim da je evo, značajan događaj. Dakle, nakon obavljenih svih testiranja i prolaska svih točaka u gradu i mjerenja i svega što je trebalo obaviti, danas konačno evo, puštamo u promet, redovan promet, naš novi tramvaj, odnosno tramvaj, rabljeni tramvaj koji je nabavljen u Njemačkoj, prvi od 11, jednog simboličnog garažnog broja, evo, 1001, kao što vidite. Uglavnom, nakon velim obavljenih svih tehničkih stvari koje smo morali napraviti od kad je tramvaj došao, danas smo ga spremni pustiti. Kada dođemo do Trga Bana Jelačića, onda ćemo, da tako kažem, simbolički otvoriti vrata i nadam se da će i građani onda uživati u činjenici da smo konačno evo, počeli i dizati broj tramvaja raspoloživih u gradu Zagrebu do, naravno, dolaska novih tramvaja koji su u narudžbi i koji zapravo stižu tokom 25. Iskoristio bih ovu priliku s obzirom da svi znate za onaj nemili vandalski čin koji se dogodio ovaj vikend, zahvaliti djelatnicima Zeta koji su zaista preko praznika i preko evo božićnih blagdana svojim trudom i u slobodno vrijeme, da tako kažemo, omogućili da danas poštujemo ovaj rok koji smo obećali da tramvaj krene van i da se sanira šteta koja nam je nastala.